na zagobam. Izuzetno složene obnove na tri paviljona, gdje i u konstrukcijskom smislu smo imali jako zahtjevne radove. Znači, morali smo raditi kompletno nove armirobetonske zidove, nove horizontalne dijafragme, čak i novo duboko temeljenje s pilotima. Zahvaljujući prije svega Agronomskom fakultetu koji je pravovremeno ušao u taj proces, to je bitno za naglasiti, ovdje će u najvećoj mjeri se stići utrošiti predviđena sredstva i ovdje smo već u odmaklo. Definitivno mi to stanje upotišnjavalo i onda smo mi to odmah srpnje 21. kad ste imali. Kako radovi dobro teku, otvorilo se pitanje da se mogu još potrošiti novaca koji su prihvatljivi iz Fonda solidarnosti i u ovom trenutku, što nam može potvrditi državni tajnik Ministarstva znanosti, dogovara se još 4 milijuna eura koji su prihvatljivi troškovi iz Fonda solidarnosti. Evo, pohvaljujem dekana, pohvaljujem projektanta, pohvaljujem izvođača i kompletno sve sudionike u gradnji, što, evo, kako sam i uvodno rekla, ovo je primjer dobre prakse obnove javne zgrade. Može samo funkcija ime i prezime, ako smo... Dunja Magaš, državna tajnica u Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Koliko je ukupno iz fondova za obnovu ustanova poput škola, fakulteta? Za zagrebački i za petrinjski potres u ovom trenutku se izvode radovi na 363 građevine, javne zgrade i infrastrukture. Tako da je to pompozan podatak. Ja mislim da, nažalost, svako zlo za neko dobro. Nikad u povijesti, vjerojatno, grada Zagreba nije bilo toliko građevina u tijeku i toliko će se obnoviti zgrada. Donji i Gornji grad, koji je najviše oštećen nakon zagrebačkog potresa, zahtijevao je obnovu i evo, to nam se dogodila prilika da ovih 1,3 milijuna eura... Da ćemo za dan fakulteta, znači 26. rujna 2023. godine, otvoriti ove paviljone, odnosno imat ćemo i ponovo moguć pristup državne nastave u njima. Iz jednog vrlo prostog razloga, što nam u isto vrijeme ide jedan tu susjedni paviljon četvrti koji kolege sa Šumarskog fakulteta vode, pa ćemo onda morati seliti te kolege četvrtog paviljona, a onda ćemo imati ove paviljone koje su već obnovili. Na taj način ćemo zatvoriti jedan ciklus, odnosno ova nastavit ćemo dalje radove na ovim samim našim paviljonima na fakultetu. Evo, hvala.